Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U opštini Milići organizovana je proba zvučne sirene za uzbunjivanje na području tri mjesne zajednice Milići, Derventa i Nova Kasaba, a sirene su na korištenje predate predsjednicima savjeta mjesnih zajednica Derventa i Milići, kaže Miloš Bačić, viši stručni saradnik za poslove civilne zaštite u opštini Milići. Na prijedlog načelnika opštine da nemamo sistem za uzbunjivanje, da je tu neka i zakonska i obaveza i potreba, znači pristupili smo nabavljanju, pribavili smo sredstva koja su bila neophodna. Ovo je, da kažem, pokrićemo sa ovim negdje oko 50% najnaseljenijih dijela naše opštine i na ovome se nećemo zaustaviti. Znači imamo već neke i druge ideje, neke druge i prijedloge i da glavni dio grada bude i elektronska, da mjesne zajednice da ostanu ove ručne sirene. Nabavili smo znači tri ručne sirene koje će pokrivati znači dio grada, znači mjesnu zajednicu Milići, mjesnu zajednicu Derventa i mjesnu zajednicu Kasaba sa selima. Znači pošto je domet zvučne sirene negdje obima oko 3 km, tako da je to dovoljno da snaga je 120 decibela, tako da je baš bit će dovoljno da može da ljude upozori na opasnost. Naredni put kada planiramo, to je 1. marta, pošto je tada dan civilne zaštite, bit će ponovo aktivirana. Gdje će, na kojim objektima će biti smještene ove sirene u mjesnim zajednicama koje ste pomenuli? Pa pošto je riječ o lako prenosivim zvučnim sirenama, njih ćemo dati na korištenje predstavnicima mjesnih zajednica i prvim njihovim pomoćnicima, znači da uvijek u svakoj mjesnoj zajednici imamo po više osoba, da kažem, koji možemo i da kontaktiramo ako je neko zauzet ili nije tu, i danas ćemo otprilike da odredimo koja su tu tačno mjesta gdje se najbolje čuje, gdje angažovali smo negdje oko 10 ljudi, da kažem, koji će osluškiva, da kaže bolje se čulo, nije, šta, kako, gdje, i kad procijenimo gdje je najbolje, onda ćemo imati egzaktne podatke gdje, kako je. Miloš Drmonjić, predsjednik mjesne zajednice Derventa, ističe da je lokacija, ukoliko dođe do potrebe za uzbunjivanjem sa koje će se oglašavati sirena, kod crkve u Derventi. Danas smo probali zvučnost sirene koju smo dobili od civilne zaštite. Zahvaljujemo se Milošu Bačiću. U slučaju potrebe korištenja sirene, ovaj lokacija će i određena kod crkve u Derventu. Naredna proba zvučne sirene za uzbunjivanje u opštini Milići planirana je sljedeće godine 1. marta na dan civilne zaštite. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.